U dane Božića ne smijemo zaboraviti one koji nas na najbolji način predstavljaju u svijetu. Zato je koleginica Nevena Dević u društvu najperspektivnijeg sportiste Republike Srpske, pa hajde zajedno da im poželimo dobro jutro. Dobro jutro, Brankice, tebi, dobro jutro i našim poštovanim gledalcima. Volimo biti u društvu najboljih, za njih nema odmora i kad su dani praznika oni vrijedno treniraju, a ova godina koja je iza nas je posebno bila uspješna za moga gosta, prvog gosta. Sergej, dobro jutro i srećni ti svi praznici i kako ocjenjuješ 2023. godinu? Kao prvo, hvala također, sretni vama svi praznici, a svoju 2023. godinu ocjenjujem kao veoma uspješno za mene, te za moj klub, moje trenere. Pored svih takmičenja na kojima smo bili, osvojili smo veliki broj medalja, među tim medaljama sam imao svoj isto veliki broj. Proglašen sam za posebnog sportistu Republike Srpske. Na državnim i republičkim prvenstvima smo dominirali među konkurencijom. Na republičkom osvojili smo u svim kategorijama uzrasnim po pehar za najbolji klub. Gdje si se ti sve pojavio u toj godini i da li možeš ponoviti to sve? Pa pojavio sam se na mnogim međunarodnim mitinzima u Srbiji, u Hrvatskoj, u Skoplju, na primjer smo isto bili u Makedoniji, na evropskom seniorskom prvenstvu u Rumuniju i nadam se ponavljanju tih svih rezultata, čak i poboljšanju u narednoj godini. Kakvi su ti ciljevi, gdje želiš da se pojaviš, na kojem takmičenju? Pa Evropsko juniorsko je ove godine najveći cilj, pored toga svjetsko seniorsko prvenstvo koje se održava u decembru i to sta dva takmičenja na koje ciljamo ove sezone. Hvala i puno ti uspjeha želimo. Hvala također. A u klubu Olimpite kako mogu biti ponosni za svoje takmičare s obzirom da su postigli veoma značajne rezultate i da iz godine u godinu bilježe što bolje rezultate? To će nam svakako više reći moj drugi gost. Dobro jutro. Dobro jutro vama, vašim gledalcima i Hristo se rodi. Vi možete biti ponosni, rekla sam to već, s obzirom da sa kod takmičenja se vratite, donesete nam medalje. Tako je, mi smo prošle godine osvojili preko 1500 medalja ukupno, samo sa republičkih prvenstava imali smo preko 100 medalja, tako da, kao što su nedavno naši plivači rekli, medalje gotovo da i ne brojimo. Uspjesi su ogromni u svakom smislu, od državnih prvenstava, međunarodnih nastupa, što mitinga, što evropskih prvenstava, tako da zaista možemo biti zadovoljni prošlom godinom i očekivati da će ova biti još bolja, obzirom da, evo, kao što vidite, za nas nema odmora, jer zaista kad dođete na start i na trku, niko vas ne pita da li je to bio praznik ili ne, vi morate da budete spremni i da pokažete sve ono što znate i koliko ste radili. Zato i jutros ovi momci i djevojke su u bazenu i pokušavaju da zaista odrade sve što je do njih da bi bili bolji i da bi svoj performans popravili. Ono što je najvažnije, vi se bavite i mlađim uzrastom, tačnije imate i obuke za neplivače, ali i sa školskim uzrastom. To je zaista veoma značajno za djecu i za njihov rast i razvoj. Plivački klub Olimp broji preko 350 djece u klubu, svih uzrasnih kategorija i svih znanja plivanja. Obuku radi Gradsko olimpijski bazin u saradnji sa njima. Naravno, mi postaje te obuke neplivača i projekta koji ima grad u smislu besplatnih obuke neplivača. Priželjkujemo tu djecu da dođu u naš klub i da se okušaju u plivanju ne samo rekreativnom, nego i u takmičarskom smislu. Naravno, plivanje je zdravlje i to je ono zbog čega je, ajde da kažemo, plivanje uzelo primat u svim sportovima, jer jednostavno nema ni jednog drugog sporta koji je toliko zdrav. Mnogo je benefita bavljenja plivanjem, tako da preporuka je i ljekara i svih sportskih stručnjaka da plivanje utiče ne samo na fiziološki, već i na lokomotorni, psihološki razvoj kako djeteta, tako i odraslih osoba. Kakvi su vam planovi za 2024. godinu, gdje ćete se prvo pojaviti? Imamo mnogo mitinga. Ove godine Evropsko prvenstvo je u Beogradu, imamo svjetsko prvenstvo koje će biti krajem godine, kao što je Sergej rekao. Tu imamo i eventualno olimpijske igre, iako su ovaj put zaista daleko. Imamo tu dosta evropskih prvenstava, republička prvenstva, državno prvenstvo, razni međunarodni mitingizi, tako da ove godine zaista kalendar dosta gust. Mi smo od septembra do ove godine svake nedelje učestvovali na 2 takmičenja. Znači, klub je veliki, uspijemo da odemo na 2 mjesta u isto vrijeme, tako da zaista očekujemo da ove godine da pomirimo te granice što se tiče tih međunarodnih nastupa i da tu bude neka medalja ako Bog da. Hvala puno i puno vam uspjeha i dalje želim. Hvala vama što nas pratite, svako dobro vama i vašim gledalcima. Poštovani gledalci, kao što ste mogli da čujete, ali i da vidite, ovdje na Gradskom olimpijskom bazenu u toku je onaj prvi jutarnji trening. Nema odmora za banjalučke plivače. Im želimo da budu što uspješni. Veliki pozdrav iz Banja Luke. Brankice?